Poštovane gledateljice, gledatelji, dobro vam dan i dobrodošli u Planet 3. Kao jučerašnji, odmah i današnji, počinjemo sa, sad to slobodno možemo reći, najvećom humanitarnom akcijom koju je Hrvatska ikada vidjela. Radi se o humanitarnoj akciji za malu Milu Rončević, dvogodišnjoj Riječanki, oko koje se ujedinila cijela Hrvatska. S nama u studiju je Vladimir Rončević, Milin did. Dida. Poštovanje i dobrodošli. Dobro vas našao i srdačan pozdrav gledateljicama i gledateljima. Prije svega, kako se držite? Pa, kakva je situacija, mislim da se držimo dobro. Uh-huh. Idemo odmah, ako možemo javno reći, a vjerujem da možemo, jer po svim portalima nema portala, nema novina, nema medija kojem nije objavljena priča o maloj Mili. Koliko je trenutno na računu akcije? Pa kao što je cijela priča transparentna, tako još možda i više trebaju biti transparentni i iznosi koji se uplaćuju za pomoć maloj Mili. Evo, zaista taj iznos raste, može se reći iz sata u sat, negdje oko 2 sata je bilo 6.350.000, provjerio sam prije par minuta prije ulaska u studio, na računu je 7.900.000. Nevjerojatno, upravo to što ste rekli, od sata do sata, od minute u minutu taj iznos raste i čini nas više nego pozitivnim, više nego pogotovo vas, vjerujem, da mu lijeva jednu nadu da se može doći do tog iznosa, odnosno ne da se može, nego da će se sigurno doći do tog iznosa. Da, naravno, mislim da nismo bili uvjereni da ćemo uspjeti, ne bi niti kretali, malo nas je poljuljala ova zaista jedna ogromna razlika u predviđe od realne, ako je realna, ali je toliko iskazana, i one cijene koje smo predviđali na osnovu nekih ranijih sličnih liječenja i trajanja termina liječenja. Dakle, iznos od 2.700.000 do 2.800.000 dolara je zaista zapanjujuće velik, ne samo za hrvatske, nego i za evropske pojmove u toj branši, ali riječ je o klinici, o dječjoj bolnici u Filadelfiji, u kojoj radi profesor Richard Aplens, koji je svjetski lider u uspješnom izlječenju ovakve teške leukemije, dakle AML-a, akutne mijeloične leukemije M7, gdje su njegovi postoci daleko iznad nekakvih europskih prosjeka. Uh-huh. Ono što je najbitnije pored ovog iznosa koji penje i doseći će sigurno tu brojku koja je potrebna, kako je mala Mila? To je ona druga možda najbitnija informacija u cijelom... Pa evo, onaj ko ne zna o kome se radi, ne bi rekao da je to Mila mala. Naime, njezina medicinska slika potpuno je različita od one njene prave slike. Dakle, to je jedno veselo, vedro dijete, puno energije, veliki borac. To je dijete koje se šali, pjeva, pleše. I nikad čovjek ne bi rekao da je imala, evo, do prije par dana 90% blasta, dakle zloćudnih stanica u tkivu. Jučer je vaš sin bio u našem studiju ovdje, detaljnije puno objasnio i te medicinske nalaze koji nisu dobri. Nećemo toliko o tome, već onome dijelu gdje opet i mi kao cijela naša županija, grad i cijela Hrvatska pokazujemo da unatoč svemu možemo dati dio sebe i da možemo pobijediti i jedan taj nepravedni sustav koji cijenu života da gleda kroz silne milijone i još dobijete popust ako platite u gotovini. Da, kao da ste na Ponte Rosu u Italiji. Da. To je skonto za avans. Zaista nešto što kod nas, ja vjerujem da se nikad smjelo dogoditi. Ali eto, to je to. To je cijena života i čovjek nije u prilici zapravo da se puno cjenka. To je ono uzmi ili ostavi. Naravno da je rješenje uzmi i da mi guramo dalje. I moram reći da je danas, evo, u vrlo hitrom postupku u okviru zaklade Nora Šitum, osnovana zaklada Svi za Milu, dakle otvoren je račun u okviru zaklade za Milu. Izdano je rješenje gradske uprave u Zagrebu također za otvaranje te zaklade. Sav novac koji je uplaćen na ovaj račun, koji je, ja bih rekao tako, bio sabirni, bit će prebačen na zakladu i sav novac od prodaje naše imovine, kao i sve buduće uplate, ići će direktno na zakladu. Mi ćemo putem medija i društvenih mreža obavijestiti ljude o kojim je brojkama riječ, dakle koje su to adrese za uplatu i računi. I nadam se eto da će se ne samo ispuniti, nego i nadmašiti taj iznos i da će od tog iznosa se moći liječiti još neko dijete. Jasno. Recite mi,
cijeli svoj radni vijek ste proveli u medijima. Nije vam ovo prva humanitarna akcija, nažalost, koju ovaj puta je namijenjena, ili na sreću da sad ste s jedne te druge strane priča. Je li vas je iznenadio ovakav odaziv u ovako kratkom vremenu? Dakle, još se u Hrvatskoj nije dogodilo da je u 24 sata prikupljen iznos od gotovo 8 milijuna kuna. Pa ja zaista imam iskustva u tim humanitarkama koje smo radili i u Zagrebu i ovdje u Rijeci. I one dokazuju da su ljudi u Hrvatskoj izuzetno empatični i da će se odreći možda i zadnjih 50 kuna da bi nekome pomogli. Očekivao jesam uspjeh, zato smo, kažem, i krenuli u to, ali nisam očekivao ovako brzu reakciju i ovako žestoko prikupljanje sredstava. Evo, moram ono što je kroz dan izlazi u medije sve, dakle, uključili su se i hrvatski reprezentativci, uključili su se brojni gradovi, općine, županije, gradski i županijski vijećnici su se odrekli svojih naknada mjesečnih, igrači Rijeke također su skupili novac, humanitarne utakmice će se odigrati mili u korist, gradovi van Hrvatske također svi uplaćuju, ljudi, jedna velika količina ljudi stoji za cijelu ovu priču. Navodno, evo, vi ćete to i bolje znat, navodno da je jedan sastanak sada kod predsjednice Republike Hrvatske na temu Mile Rončević, da se ubrza možda ta procedura, da se daju državna jamstva, da se uplate za tu bolnicu koja je očito nemilosrdna kad je riječ o trenutku, jer već postoji novac da se uplati dio, ali oni to ne dozvoljavaju. Pa mi smo se i nadali toj jednoj opciji nekakvog sukcesivnog plaćanja, znači po fazama liječenja, da će se moći uplatiti odmah i krenuti odmah na tu terapiju, što bi bilo i bolje. Ovo, kako bi mi novinari rekli, iz dobro obaviještenih izvora, ali neslužbenih, sam čuo to isto, nemam službeni podatak, pa ne mogu to niti potvrditi, niti opovrgnuti, što se tiče ureda predsjednice, ali kad bi postojala opcija da se uplati iznos koji je skupljen, pa se onda na njega dograđivalo ono što slijedi, mislim da bi to bilo puno bolje i za Milu. Ona je u ovoj fazi bolesti zapravo sad u situaciji da mora krenuti, ne znam točno danas ili sutra, sa novom kemoterapijom koja traje 6 dana, koja je izuzetno iscrpljujuća, svaka kemoterapija pa i ova. Nakon toga oporavak organizma traje, ako sve prođe u redu, 3 tjedna. Dakle, to odgađa to putovanje u Ameriku. Mi smo se nadali da će to biti negdje gotovo do, uz onu svotu, kažem, koja je bila predviđena. Da će se to dogoditi do nedjelje, ali eto, bojim se da ćemo to morati odgoditi još mjesec dana. Uh-huh. Navodno, ali vi ćete tu znati najbolje, i državna televizija se uključuje u cijeli ovaj projekt. Kako i na koji način? Pa HRT je pokrenuo akciju, odnosno djelatnici u okviru HRT-a, moje kolege. Ja ih još uvijek smatram kolega, a ne do jučerašnje, nego i sadašnje. Su pokrenule pokretanje ovog humanitarnog broja telefona. Zovi, tako je. I moram reći da i kanal RI ima svoj humanitarni broj koji je stavio na raspolaganje Mili i još neke zaklade. Mislim da bi bilo najbolje da objedinimo tih 4 ili 5 brojeva, ne znam kako ih zvati, za pomoć u jedan broj, ali uz napomenu da je riječ o broju koji jeste za Milu, ali da iza tog broja stoji 5 zaklada. Jasno. Dakle, ovo je taj još jedan humanitarni račun koji je direktno vezan za zakladu Nore Šutum, gdje će biti prebačena kompletna svota novaca koja bude uplaćena na račun koji je nosioc vaš sin. Dakle, treba i za cijele ovakve akcije stati jedna, da li udruga ili nešto, ili stvari su puno jednostavni. Transparentnije, ljudi si postavljaju pitanja. Pitanje. Ali na svako pitanje treba odgovor, dakle, zato smo i ovdje da kažemo sve odgovore. Je, ono što kruži pitanje i logično se nameće, dakle, treba se taj novac skupiti u što ranijem periodu. Može li se taj novac nastavljati, skupljati i dalje? Dakle, da, apsolutno, da. Mi smo došli, dakle, s ovim iznosom koji je zaista fascinantan i sa sredstvima od naše prodaje naše imovine, mi smo došli negdje do polovice iznosa, dakle, možda i nešto malo više od pola. Dakle, treba još... Do kraja dana ćemo doći do 10 milijuna, ja vam garantiram. Još toliko treba, a ja vjerujem uz ovaj tempo da ćemo to uspjeti. Međutim, što bih rekao, kad dosegnemo tu cifru, ja ne bih tražio od ljudi da stanu.
sa uplatama. Riječ je o zakladi koja će dalje nastaviti pomagati raditi svim onima i dalje i od koje će imati koristi i mnogi drugi mali pacijenti nakon Mile. Vlado, za kraj još, kako se roditelji drže? Pa kapa dolje, to je godinu dana traje, oni su 24 sata uz nju, uz sve ostale aktivnosti izmjenjuju se, čak su i radili, tako da imaju ogromnu energiju, imaju naravno i ogromnu podršku obitelji, sad vidimo i cijele Hrvatske pa i mnogo više. Mislim da ćemo to sve izboksati. Hoćemo, ja sam siguran u to, previše se dobrote skupilo oko cijele ove priče da ne bi završila happy endom. Vlado, hvala vam puno na gostovanju, želim puno snage prije svega maloj Mili pa onda njezinim roditeljima i cijeloj obitelji. Hvala vam. Eto, dragi gledatelji, čuli ste kako je najjednostavnije pomoći cijeloj ovoj priči. Pomognite, svaka kuna je bitna. Nakon kratkog PP-a vraćamo se u studio sa ostalim temama.